Liječnik duše. Liječnik duše na pučini čeka. Od njegove riječi nepresušna je rijeka. On čeka da se dovezeš na palubi jada. Gdje i kamo, samo ti znaš kada. Liječnik duše gdje hoće, sa duhom on puše. Duh posvećen, njegova je rijeka. U njemu on na pučini čeka. Da te izliječi, da s tobom zaplovi. Da te dok život umori, primi u naručje očinske brige. Da ne brineš dok bolest ide. U tren spora, u tren jaka, bolest je na ozdravljenje svaka. A bolešću uz liječnika, kada se kuša, iskušana i prokušana postaje duša. Liječnik je ko otac, on je ko dijete, on je u otajstvu tvoje sjete. Dok s duhom se miče ko ptica neba, cijela mu zemlja svjetlost tu treba. U ocu počiva, u duhu prebiva, baš tamo na pučini gdje sjeku se nebo i more, tamo naći ćeš ga, jedno u troje.